grada Starog Grada, pa se nadam da ćete sljedeću godinu nastaviti s tom tradicijom. Ono u stvari u sebi sažinje sve i od nje se čovjek ješi. Oni stihovi, ako bi dobro pamtili iz ribanja i ribarskog prigovaranja, one dvojice lokalnih starograjana, Nikola i Paskoja, Nikola Debelja i Paskoj Debelja i Nikola Zet, pa kažu, pojedosmo i vreći od onoga bana, u moru, puzeći do drugoga kraja. Tu se vidi, dakle, prije 500 godina povezanost čovjeka s morem. To je danas memorija, to je sjećanje, ali istovremeno i opomeno da se bez znanja i bez tradicije može ostati, ako se ne zanavlja, ako se stalno u njume uloži. Jedna od stvari koju je Hrvatska proizvodila i koju i dalje proizvode bez obzira na sve poteškoće su brodovi, to su naravno i vlakovi. Pa kada sam, sada već relativno davne godine, bio predsjednik Hrvatske vlade, neki će se sjetiti, onda smo kupovali brodove u Hrvatskoj. Kupovali smo vlakove u Hrvatskoj, koji su građeni u Hrvatskoj, bez obzira što smo u Europskoj uniji, u kojoj naravno vrijede pravila tržišne utakmice koja su jel te stroga. Ali nekako se uvijek dogodi da svako favorizira svoje. Ne biste vjerovali. Pa se recimo francuski predsjednik u pravilu vozi u francuskim autima, pa da su njemački bolji. Vozi se zato jer su francuski. Kada smo kupovali vlakove, onda je 45 vlakova kupljeno u Končaru. Kada smo gradili brodove za hrvatsku vojsku, pa nije se na natječaj javila jedino hrvatski škver. Javili su se i neki nizozemski, ali nisu zavoli posao. Zato jer smo tako odlučili. Kada smo pristupali svemu onom što smo mogli, držali smo se pravila i treba se držati pravila Europske unije. Međutim, isto tako biti svjesan da kada dobijemo novac iz Europe, te fondove, koji će još neko vrijeme biti s nama, ne tako dugo kao što neki misle, treba uzeti svaki euro. Jer mi smo za to dali i te kakve koncesije. Mi smo potpuno otvorili svoju zemlju, svoje granice, može prodavati ko šta hoće, kome šta hoće, koliko god hoće, a država je dogovor ljudi u zajedničkoj prošlosti ili barem fikcija te prošlosti, ali puno važnije o
ništa bez proizvodnje. I kada govorim o tome, onda imam naravno na umu i na vratu na neki način jednu tragediju od prije nekoliko dana u kojoj su tri čovjeka poginula. Ko je kriv, nek se vidi, nek se odluči. Tko će ili neće snositi političku odgovornost, neću reći netičan, ali o tome neću govoriti. Međutim, činjenica je da su zadnja četiri broda za Jadroliniju sagrađena prije više od 10 godina. Krk, Vela Luka, tu su i samo imena. Građena su u Uljaniku, to je već jedino veliko brodogradilište koje nije ostalo. Sva druga za koje smo se plašili su ostala i rade, grade. Sa manje i više uspjeha. Dakle, stabilni su. I nama trebaju naši brodovi koji će se graditi u našim brodogradilištima. Ne rabljeni strani brodovi, posebno ne to, niti novi strani brodovi. To kažem sa rizikom i potpuno svjesno da će me netko optužiti za protekcionizam. Ali moj posao je da budem protektivan i sebičan prema onome za što sam izabran, a to je zaštita hrvatskih interesa. U najboljoj vjeri i lojalnosti prema drugima, ali stalno podsjećanje da u Europskoj uniji nismo nikakav socijalni slučaj i da nikome ne dugujemo nikakvu posebnu zahvalnost, ako ikakvu, i da smo dali puno onoga što nas prirodno pripada, što je dio našeg intimnog, našeg habitusa, što je naše i što ćemo štititi po svaku cijenu. To naravno ne podrazumijeva oružje u civiliziranom svijetu, ali po svaku cijenu, dakle, instrumentima države koji su tu da ih se koriste, a ne da se o njima priča sa sjetom i sa patosom. Dakle, uz poziv da se štiti svoje, da se čuva svoja tradicija, da se bude svjesan da su ti stihovi na starom hrvatskom čakovskom jeziku, jer to je bio jezik za sebe, 1550 i neke godine izgovoreni, zapisani, i to u stvari i danas zvuče potpuno stvarno i razumljivo, da je to tradicija koju nijedan drugi slavenski narod nema, a mi smo slavenski narod po govoru. Rasa i tako ne postoji i nemoguće je definirati. Mi govorimo slavenskim jezikom. Nijedna druga slavenska nacija nema maritimnu tradiciju, osim Hrvata. Nijedna druga, ni Slovenci, uz dužno poštovanje. Niti bosanski muslimani, Bošnjaci, niti Crnogorci, niti Makedonci, niti Bugari, niti Rusi, niti Poljaci, niti Česi, niti Slovaci. Samo mi i samo taj mali broj nas koji su porijeklom iz ovih krajeva, jer već iza Biokova i Mostara počinje jedna druga kultura i drugi način života koji je također Hrvatska, koji osobno, djelomično pripada mi na koji sam ponosan. Ali danas smo na moru, pričamo o moru, osjećamo more, volimo more, bez mora Hrvatske nema, po tom moru moraju ploviti hrvatski brodovi zato jer je to dobro, zato jer je to u našem interesu i zato jer mi to možemo. To znanje i vještinu još uvijek nismo izgubili. Uz pijetet prema jedinom ugasom brodogradilištu Uljaniku, koje je prije 50 i više godina ili 50 i nešto godina nakon najveće tada svjetske naftne krize, kada se moralo ploviti oko vrta Dobre Nade, pa su se gradili puno veći tankeri binarne namjene nego ikada, jedno od tih mjesta gdje su se gradili je bio Uljanik. I ti natječaji nisu dobivani u znak državne pogodnosti, nego u konkurenciji sa najvećim norveškim i skandinavskim brodarima. Berge Istra, Berge Vanga, nisu slabo završili. To je radio hrvatski projektant, hrvatski radnici, hrvatska pamet, Istra, cijela Hrvatska u tom trenutku. To znanje smo sačuvali, nećemo svakiti, neka već nepovratno gubimo. Ali tog se moramo držati jer to je za naš identitet važnije nego bičve, hlače,